Tko može, tko ne može, neka sjedi, pa ćemo pročitati psalam 91. I dobro treba poslušati što gospodin govori za danas, nama, svakome posebice. Psalam 91. Ti što prebivaš pod zaštitom Višnjega, što počivaš u sjeni sve mogućega, reci Jahvi, zaklone moj, utvrdo moje. Znači, ako kažemo Višnjega, ovdje se govori Višnjega, znači da je on veći od svega i veći od svakog našeg problema. Samo mu treba predati i vjerovati da će riješiti. Bože moj, u koga se uzdam. Amen. Jer on će te osloboditi od zamke ptičarske, od kuge pogubne. Svojim će te krilima zaštititi i pod njegova ćeš se krila skloniti. Vjernost je njegova štit i obrana. Nećeš se bojati strašila noćnoga, ni strelice što leti danju, ni kuge što se šulja kroz tmine, ni pošasti što hara opodne. Pa nek padaju tisuće kraj tebe, deseci tisuća s desne tvoje, tebi se neće primaći. Tek što okom pogledaš, već ćeš vidjeti plaću grešnika. Jer Jahve je zaklon tvoj, Višnjega odabra sebi za okrilje. Neće te snaći nesreća, nevolja se neće prikučiti šatoru tvojemu. Zato, ako se što i primakne, Bog će djelovati u svakoj situaciji, izvući iz svake nevolje. Jer anđelima svojim zapovjedi da te čuvaju na svim putima tvojim, na rukama će te nositi, da se ne spotakneš o kamen. Nogom ćeš gaziti lava i ljuticu, zgazit ćeš lavića i zmiju. Izbavit ću ga jer me ljubi, zakrilit ga jer poznaje ime moje. Znači ovdje, izbavit ću ga jer me ljubi, u drugom prijevodu piše spasit ću ga jer se uhvatio za me. Dakle, mi smo se zakačili za njega i mi smo u njemu. I on će nas spasiti, odnosno izbaviti. Zazvaće me, a ja ću ga uslišiti. S njim ću biti u nevolji. Spasit ću ga i proslaviti. Nasjetiti ću ga danima mnogim. Pokazat ću mu spasenje svoje. Amen. Hvala ti, Oče nebeski, za tvoju riječ. Hvala ti za tvoje obećanja. Hvala ti što si ti naš svevišnji Bog, što si svemogući, što si ti naša utvrda, što si ti naš zaklon. I što ćeš ti nas čuvati na svakom mjestu i u svakoj situaciji i ne dopusti, gospodine, da uđemo u zabranjena područja gdje nema tvoga utjecaja, gospodine. Ali ti možeš izvući iz teške situacije, iz nevolje, iz nedaće, iz bilo čega. Ja te molim, gospodine Bože, da ti rasteretiš svakog brata i sestru ovdje sada koji su došli i koji će doći. Da ozdraviš, da iscijeliš, gospodine, da skineš breme, da skineš svaki teret. Tako da te možemo slaviti, da ti možemo pjevati, da možemo obožavati ime na svakog imena, ime gospodina Isusa Krista. Gospodine Bože, sada te molim za silu i pomazanje koji svetim duhom. Naročito onih ovdje, gospodine, koji sviraju, pjevaju, slave i obožavaju. I posebno te molim za pomazanje današnjeg propovjednika, da slobodno u tvome svetome duhu propovjeda, gospodine, i da nam donese novu svježu riječ. Gospodine Bože, od početka do kraja predajem ti današnju službu u ime gospodina Isusa Krista. Amen. Eto, prema što počnemo standardno, a vidim da ne pali kod nekih, molit ću vas da mobitele stavite na vibraciju ili ih ugasite. Meni je sasvim sve jedno. A u buduće ću ostaviti ću ovdje naljepnicu mobitel free zona. Znači, nećemo mobitele unutra.
šalim se, šalim. A nije nego čisto da ne smeta i da ne obraća pažnje. Ajde. Thank you.
ti želim u prisutnosti tvojoj, u tvojim stolom sjedim, kože tvoja slavo, tam prisutnost, u njom ja uvijek želim ti, uvijek želim ti, samo s tobom dostojem.
jednostavno sam dobila riječi prije dva tjedna, ali nisam izašla jer jednostavno sam mislila da je to samo za mene. Ali stalno mi gospodin govori da tu podijelim sa vama. To je bilo u toku slavljenja, kako je bilo proročanstva i prije samog proročanstva dobila sam riječi: ne žuri iz pustinje van. Aleluja, gospodine, hvala ti za ovu riječ. Ja osjećam da, da gospodin Krozo želi svima nama poručiti da nas on može iscijeliti, ozdraviti u pustinji. I želi reći svakom jednom od nas: sine moj, kćeri moja, pruži mi ruku da te ozdravim. Pruži mi ruku da te ozdravim. Ja sam Bog koji ozdravlja, ja sam Bog koji čini čudesa. Ja sam Bog koji oprašta grijehe, ja sam onaj koji otvorio Crveno more. Ali ti moraš proći, ti moraš ići za mnom. Ako sam te ja tu stavio, ako sam ja tako odredio, pusti me da učinim ono što želim učiniti s tobom, jer te ljubim. Jer te ljubim, sine moj, kćeri moja, ne želim da propadneš. Ne želim da tvoja duša propadne. I zato ja vjerujem da gospodin želi da oni koji imaju fizičke probleme izađu, da ih Bog ozdravi u pustinji. Nemojte bježati iz pustinje, tamo negdje, pa da ozdravite, ne da nije što da se dogodi, nego dođite Bogu i dajete mu da on učini čudo u vašem životu, dok ste u pustinji. Sad dođite, vamo, ajmo. Haleluja. Haleluja. Sure.
Ne bojte se, na noti se laga. Vam gospodinu večer. Prije gospodnje večere, dajte gospodinu sada sve što trebate da dadete. Da, što se danas, pošto ste danas došli, zgazi to, zgazi to, jer sotana hoće da nas razbije, ubije. Ali mi ne moramo se pustiti gospodinu u ruke i reći gospodine, razbi sve okove oko nas. I sada vjeruj kad imaš gospodnju večeru, kao da stojiš na tim stvarima i ne daj se, ne daj se. Ima problema koje možda ne možeš nikako da riješiš. Ne možeš nikako da riješiš. A gospodin kaže, ja ću za tebe riješiti. Nemoj ti riješiti, nego ja ću za tebe riješiti. Ali samo mi daj, vjeruj mi. Vjeruj mi. Aleluja. Aleluja. Prvi Korinčani 11.23, aleluja. Ja sam uistinu primio od gospodina ono što sam vam i predao. Gospodin Isus one noći pobijaše izdan. U mom prevodu ovako glas. Gospodin Isus one noći koji ga je sladisav izdao. Uze kruh, te zahvali, razlomi ga i reče. Ovo je tijelo moje koje je za vas, ovo činite na moju uspomenu. Isto tako uze i kaleš poslije večera u kojoj ga je Sladislav izdao, te reče, ovo je kaleš novi savez u mojoj krvi. Ovo činite svaki put kad ga pijete na moju uspomenu i da se sjetite da ste ga vi izdali, jednako kao i ja, svi smo ga izdali. I nema ni jednoga da pravdu čini, to je još rekao davno David i to se podnijelo u Novom Zavjetu. Nema nikoga ko ljubi Boga, jer su svi sagriješili, svi su lišeni Božje slave, ali Božja milost došla po Božjem Sinu, Kristu Isusu, da su na grijesi oprošteni. Amen. I da zbog toga možemo pristupiti gospodinu večer. Amen. Ali svi, znači ako ima neko ovdje misli da nije ga baš, da on ga ne pusta, lažeš sam sebe i đavo te drži, ne u okojima, nego te stavlja na prijestolj laži. Svi smo ga izdali, svi bi isto učinili onaj dan. A ako su to apostoli učinili koji su s njih hodali 3 godine, a mi ne, mi smo bolji. Uglavnom, uistinu svaki put kad jedete, ovaj kruh i pijete, ovaj kalež navješćujete smrt gospodu dok on ne dođe. Uskoro dolazi, jeli? Za koliko mjesec dana dolazi vrijeme, pred Uskrsa i Uskrsa, tuge, žalost i radost, ali nama zapravo nema tuge. Mi nemamo za čim žaliti. Zamisli, što bi bilo da ga nismo izdali i da Isus nije bio razapet? Ha! Ne bi bilo spasenja. Znači, Bog u svojoj providnosti znao kako čovjek greša i kako je pokvaren i upotrebio našu pokvarenost. Ne, govori za... Upotrebio je našu pokvarenost da nas spasi. Jer smo ga izdali, zato nas se mogao spasiti. Jer on je rekao, ja život dajem samo od sebe, tako, niko mi ga ne oduzima. Ja sam zato došao na ovu zemlju, da dam život za vas. Ne možete ga vi ćete mi ga oduzeti. Kako je to sve isplanirano u Božoj glavi, to je nevjerojatno. Znači, tko god nedostojno jede ovaj kruh ili nedostojno pije ovaj kalež gospodnji, bit će odgovoran za tijelo i krv gospodnju. A to nedostojno se odnosi u odnosu između mene i Boga, ali između mene i braća i sestara, između mene ljudi ovog svijeta, između sviju živih i neživih, s kojima možda ima neke probleme, ne zna nija što. To treba dati Bogu prije gospodnje večere. To ne znači da će se stvari odmah sve riješiti, da će ta druga osoba možda pristati da se to promijeni. Ali će meni biti oprošteno. Ja više ljude neću doživljavati kao neprijatelje. Jer meni je to, bez obzira na sve, žalosno, jer kad čujem i vidim braću i sestre u Kristu da ljude ovog svijeta doživljavaju kao neprijatelje. Isus se nikad nije tako ponašao prema ljudima. On je došao za neprijatelje. Nije došao za prijatelje. That's right. On je došao da spasi neprijatelje. Šta će spašavati oni koji su dobri? Zato nama treba milost oproštenja. Amen. Da možemo ljubiti neprijatelje. Jer ako ne ljubimo onoga koga vidimo, kaže Ivan u poslanici, i ne ljubimo svog brata, onda nemamo laga da ljubimo Boga, to su njegove riječi. Amen. To je laž, lažemo sami sebi. Neka svako ispita samog seba, ja vjerujem da smo se ispitali danas. Te onda jede od kruha i pije iz kaleža.
Jer tko jede pije osudu svoju jede pije ako tome ne razabire tijelo. I ako misli da se može, ja ću reći hvala ti Bože, tako nije kod nas. I nikad tako neće, ni biti kod nas dok ne se živi. A šta će biti kasnije, ja to ne znam. Da se živi na dvije stolice, sjedi na tri stolice i hoda na četiri stolice. I dođe ovdje, misla se može uzimati gospodina večera i sudjelovati u svemu da bi se htjelo pjevat i propovijedat i radit i glumit i pravit se važan, a nikad ne sredi svoj život pred Bogom. To nije crkva. Haleluja. To nije crkva. Crkva je skup ono što smo učili, što vi znate od otkrivenja svetaca u nebu bijelih halinama koji se stalno klanjaju gospodini govore sveci, sveci jer si nas otkupio krvlju svojom. Mi želimo biti drugčiji. Amen. Zato smo i došli danas ovdje Boga krođakom koja jedva su sudila doći. Rekao što je rekao, zato što je Bog velik. Ne traži on neke velike bajke, ni velike priče. Najjednostavnije mu kaže što imaš. I on učini svoje djelo. Zbog toga ja uvijek ovdje ispravljam. Među nama nisu mnogi slabije bolesti, mnogi umiru. Imamo mi svoje bolesti, ali mnogi od naših bolesti trenutno su posljedica što ulazimo u ovo mladenačko razdoblje, pa onda to tako dolazi, pubertet, upidanje. A ozbiljno! Ozbiljno, nije to sad neka velika duhovnost, tako je. Kad smo imali godina kao ovi mladi, ništa nas to nije bolo, čovječ, ništa te ne bolo. Tuku te udare, mlade, šta se sve ne bolo, ništa te živo. Sad, nema šta ne boli. Pogledajte poprijeko, već ti se razbolio. Ja nisam doživjela to. Kad bismo sami sebe prosuđivali, ne bismo bili kažnjavani. A gospodina skazama popravda da ne budemo osuđeni sa svijetom. Zašto? Zato što se to ponekad mora. Je li bolje da Bog pošalje riječ, ne izlazi iz pustinje, stoj tu i uživaj, nego izaći iz pustinje pa uletit u ralje đavolje. That's right. Što je bolje? Onda lipo koji zrelci ostani tu u pustinji, ne sviđa se ni meni tu, nisam ja lud za pustinju. Ali ako treba, vrtimo se 40 godina, vrtimo i još nismo dogurili tek do 30, još 10 fali. Vrtimo, dok on ne kaže, sad možete krenuti. I onda kad ti znaš da on ide ispred nas, onaj oblak i onaj ogan idu ispred nas i čiste put, onda samo pjevaš i raduješ se. To je odlazak u nebo, pjevaš i raduješ se. Ali ako ja odem ispred njega, onda budu problemi, budu udarci, bude svačega, onda ja... Pastor Kev, volite za mene, ne znam što mi je. Ali ne želim da sam promašen, da sam izašao van onoga o čemu sam trebao biti. To ono gdje nas Bog uči iskrenost. I mene i vas. I zato, Bog nam je dao srce da danas budemo iskreni. Amen. Amen. I lijepo možete pristupiti Gospodu večer. Tako da ne rade. Pa nešto je stalo. Drago cijela Hristova krv, drago cijela Hristova krv, drago cijela Hristova krv. Ovo su te sve misle. To sve misle. Dragocjena Hristova krv.
svaku bol, svaku muku, svaku ovu fizičku patnju, u čemu god smo bili, u čemu smo bili, gospodine Isuse, što si nas svega oslobodio. Hvala ti što znamo da su nam grijesi oprošteni u tvoje sveto ime, gospodine Isusa Krista, jedino ime po kojem se možemo spasiti. A još više hvala ti što možemo primiti blagovat s radošću, kao da smo na Janetovoj svadbi, ne sa žalošću i tugom, nego s radošću, jer znamo da nam je sve oprošteno, da smo mi oni blaženi kojima Jahve više ne uračunava krivnje, jer si ti ponio svaku našu krivnju na križ. I sve su ostale tamo prikovane, jedan put zauvijek nestale. Molimo te, ti blagoslovi ovaj kruh, posveti ga u naša tijela, da ga stvarno primimo radosnog srca, što znamo da smo oprošteni, što znamo da nas ljubiš i da nas čekaš u vječnosti. Čekaš nas, gospodine, pripremaš sve za onaj pravi čas kad ti znaš da ćemo biti spremni. Blagujte svi zajedno u ime Isusa Krista. Amen. Hvala ti, Oče, nebeski, za svaku kap tvoje krvi koju si prolio na križu, Oče. Svaka takva kap, Gospode, je padala za svaku našu najmanju mrlju našeg grijeha, Gospodine. Hvala ti što znamo da u svakoj toj mrlji kapljici, Gospodine, imamo oproštenje, Gospodine. Hvala ti na toj beskrajnoj ljubavi, na toj milosti. Hvala ti, Oče nebeski, što imamo tu vjeru koju si nam ti dao, Gospodine, da možemo predati sve tebi. I ovog časa, Gospodine, predajemo ti sve, Gospodine, svaku tu mrlju grijeha, slabost ovoga tijela, Gospodine. Znaš svaku našu slabost, Gospodine. Sada je tebi u zajedništvu s braćom i sestrama dajemo, Gospodine, da nas ti opereš, da nas opereš i očitiš od svake najmanje mrlje tog grijeha, Oče. Da znamo sa vjerom i pouzdanjem u tebe da si nam već oprostio, Oče. Jer s vjerom pristupamo tvom prijestolju, tvojoj milosti, Oče. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Gospodine, za ovaj sok, simbol tvoje krvi predrago cijenjene. Molimo te da je ti sada blagosloviš i posvetiš u naša tijela. Da nam bude na zdravlje i okrep. Ljubimo te, Isuse. Amen. Ja ćemo se moliti za sestru Cvit. Znači, znate da je sestra Cvit od Ivice, brata Ivice, vama u bolnici, gdje je mora možda. Dobro je, bolje je, ali morat će ostati u bolnici sigurno neko vrijeme, pa da se imolimo za nju svi zajedno kad smo ovdje. Gospodine Isuse, donesemo pred tvoje sveto lice, sestru Cvitu, Gospodine. Mi smo ti zahvali, duše sveti, što je sve to prošlo dobro, već do sad. Što je već do sad prošlo dobro i blago, što ćeš ti učiniti, Gospodine, da će se ona milošću, silom i snagom tvog Duha Svetog oporaviti i da će moći nastaviti dalje živjeti svoj život, Gospodine. Jer ti znaš kako ona gore živi sama i sve to, nije to lako. Ali ti si veliki, silan i moćan Bog. Mi te molimo kao tvoja crkva učini čudo do kraja. Upotrebi ti, doktore, što god trebali učiniti čudo do kraja. U njenom tijelu, Oče, da se sve to u njenom glavi što se dogodilo i sve ostalo, da kad budu radili opet CT, da nema ničega, Gospode. Da nema ničega, Oče, u ime Gospodina Isusa Krista. Nikakve te krvne žilice, kako god se to zvalo, ničega. Ničega, Gospode.
i da može reći da ona može reći da je to njeno svjedočanstvo, da je to njen Isus za nju učinio. Hvala ti duša sveti, amen. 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 Yes. Stani. Bila bi samo jedan detalj, smo jučer bili kod Cvite i za ovo što smo se sad molili za riječ pod đakonke javne o pustinju i sve ono što nas Bog u svojoj milosti i ljubavi prolazimo kroz to i svi smo u jednoj pustinji. Tako je i sestri Cviti pokazao dan prije nego što se razbolila, pokazao je da se ona nalazi ispred brda. To nije bilo veliko brdo, bilo je malo brdo. I ona nije znala, ona se ujutro probudila, nije znala što to znači. Kad je došla u bolnicu, mi smo jučer je bili posjetiti, njen krevet je točno gleda na malo brdo. Gospodin je znao i pripremio je da će biti ta mala pustinja, koju vjerujem da gospodin će svega toga, naravno već je izveo na dobro, ali je pokazao u snu to brdo. Amen. Amen.